is easy to walk on it if you take away the water, and there would be no limit to have an enormous amount of people there. Ovako govori Gospod koji pravi put usred mora i moćnih voda. Dođite i vidite dijela Božja. Pretvorio je more u suhu zemlju. Dok nam postojanje podvodnog grebena od Nuebe do Saudijske Arabije pomaže da shvatimo kako su Izraelci prešli Akapski zaljev, time se još uvijek ne objašnjava kako su se vode zapravo razdijelile i je li to baš bilo onako kao što je to opisano u izvješću o izlasku. Ako pogledate ovaj prijelaz koji je opisan u Bibliji i opis koji kaže da se digao vjetar i osušio zemlju da bi oni prešli, tada dolazimo do iskaza o vodi koja se dizala poput zidova s lijeve i desne strane i to se ponavlja po tri puta. Za to ne postoji jasno prirodno objašnjenje. Nedostatak prirodnog objašnjenja uopće ne predstavlja problem onima koji prihvaćaju misao da je Bog čudesnim djelovanjem podijelio Crveno more. Međutim, znanstvenici skoro uglas izjavljuju da su čuda nemoguća jer krše zakone prirode. Prema tome, svaki dokument koji kaže da se dogodilo čudo smatra se povijesno nepouzdanim. Iako je ovakav način razmišljanja vrlo rasprostranjen, on ima i svoje protivnike. Cleves Lewis vjerovao je da čuda predstavljaju Božja djela i da su zbog toga potpuno moguća, ukoliko uopće ima Boga koji može poduzeti takvo djelo. Ako pretpostavite da Bog ne postoji, onda su čuda nemoguća, ali ako On postoji, onda postoji mnogo veća vjerojatnost da se čuda zbivaju. I tako kad u Bibliji vidimo ovakve događaje, moramo biti objektivni kad tražimo dokaz. Trebamo pogledati podatke i procijeniti da li oni dovoljno jasno dokazuju da se ovdje dogodilo neko čudo. I kad zatim objektivno pogledamo dokaze i potom vidimo da oni vode u pravcu nečeg čudesnog, tada bismo trebali biti otvoreni za to. U kom nas pravcu vode materijalni dokazi poslije više od 100 godina istraživanja izlaska? Mnogi su arheolozi do sad pokušavali otkriti put Izraelaca prema Sinaju. I pored mnogih često spominjanih rješenja, ona su vrlo malo ili skoro ništa doprinijela konačnom razrješenju problema. A evo danas pojavila se jedna nova teorija o putovanju Izraelaca, poprilično različita od tradicionalnih ideja, i ona je na tragu izravnog dokaza i za čudo i za povijesnu točnost pripovijesti o izlasku.